Tisuće civilnih žrtava rata čeka zakon. Ja sam Katarina Bešlić, djevojački Cindrić iz Petrinje. Rođena sam u Sisku, živjela sam u Petrinji prije rata. Moji roditelji, Stjepan i Paula Cindrić, ugledni liječnici, stomatolozi iz Petrinje, su ubijeni u Domovinskom ratu samo zato što su bili Hrvati. Prije rata smo mi živjeli jako lijepo, život nam je bio predivan. Brat i ja smo imali prekrasno djetinjstvo do moje 15. godine i bratove 18. Tijekom 90-ih osjetilo se u zraku da se nešto sprema, međutim mi kao djeca to nismo smatrali da je to nešto strašno. 91. već na proljeće i ljeto počeli su napadi u okolnim selima iznad Petrinje i okolo Petrinje na Hrvate. Petrinja je jako stradala u Domovinskom ratu. Ima jako puno žrtava. To ljeto zadnje moga djetinjstva nisam mislila da će mi se život preokrenuti i otići u drugom smjeru. Na jesen, u 9. mjesecu, je počeo prvi napad na naš grad iz vojarne JNA u gradu. Prvi napad je bio užasan. Zatim je bio drugi napad gdje smo jako stradali u našem gradu, pogotovo civili. Borbe su trajale dan i noć. Moji roditelji i ja smo se skrili u podrumu kuće i susjedi naši koji su živjeli u našoj ulici. Imali smo veliki podrum i tamo smo svi se čučurili i čekali tako zoru i molili Boga da dočekamo sutrašnje jutro. Treći napad na Petrinju, na moj grad. 20.9. moj otac kaže: pakiraj, Katarina, stvari, odlazimo zauvijek iz naše Petrinje, iz naše kuće. Majka moja plače, ja pakiram stvari. Izlazimo 21. ujutro iz dvorišta s autom, međutim ne možemo više nikuda. Kreće treći napad na Petrinju. Zablokirani smo sa svih strana u našoj ulici. Počinju velike borbe, granate padaju, ulične borbe koje su bile strašne za vidjeti. Mi se vraćamo nazad u podrum. Ostajemo zarobljeni. Moji roditelji nisu mogli vjerovati, budući da su bili liječnici, na koncu trebali su biti zaštićeni Ženevskom konvencijom, da bi se bilo šta njima moglo dogoditi, jer moja majka je radila nekoć davno u selima kao liječnica, poznavala je ovaj kraj. Otac nije mogao vjerovati da bi njima neko učinio zlo ili nažao. Nisu mogli vjerovati da bi domaći Srbi takvu bunu mogli dići na nas Hrvate. Već kad je otac shvatio i majka da nama nema više mjesta ovdje za život, da mi moramo otići iz Petrinje, bilo je kasno. Budući da iz dvorišta i iz podruma i iz kuće više nismo mogli ni u ulicu, a kamoli iz Petrinje, jer je most bio srušen, nismo mogli preći Kupu. Vratili smo se u podrum, počeo je žestoki napad, ušli su u našu kuću, u naš podrum, u naše dvorište. Počela su maltretiranja i počeo je pakao za nas. 3 mjeseca sam ja ostala zatočena u podrumu sa svojim roditeljima. Bilo je užasno. Ostali smo u šoku, zatočeni u podrumu. Susjedi koji su bili s nama su se razbježali. Samo su 2 bakice ostale s nama. Jedna Hrvatica i jedna Srpkinja. Nakon toga, bez struje, bez vode, bez hrane, smo živjeli 90, ja konkretno 90 dana, moji roditelji nešto duže. Vodu
smo od susjeda do imali iz bunara u kojoj bi nam donesao prvi susjed sa kantom i tu kantu bi imali po 2 dana. Iz te kante bi se malo oprali, malo popili. Što se tiče hrane, meso koje je bilo iz kištre, to se ispeklo u peći na drva i stavljalo u mast i onda se vadilo van i tako bi se jelo po par dana. Svijeće i baterije nam je gurao jedan Hrvat koji je ostao u Petrinji kroz mali prozorčić u podrum da bi imali svijeću u podrumu da bi vidjeli i baterije za mali tranzistor radio gdje bi mogli čuti šta se dešava vani jer smo bili odsječeni od svijeta, nismo znali šta se dešava. Nikad neću zaboraviti pad Vukovara. Taj dan kad je Vukovar pao, to sam čula na radiju malome, jako mi je teško govoriti o tome, cijelu noć su slavili u Petrinji što je Vukovar pao i življavali su se na nama. Moj otac je imao cijelu noć pušku na čelu. Nekako smo doživjeli to jutro i preživjeli tu noć i dočekali zoru dok su se oni malo smirili i opet je krenula agonija. Jednu noć je počelo lupanje po prozorima i vratima od našega ulaza u podrum. Došao je jedan koji je s tatom išao u razred i rekao je: Stipe, jel hoćeš da ti pomognem? Da barem izvučem tvoju kćer ako ne možete vi nigdje. Moj otac je rekao: molim te, pomozi nam. Međutim, on je tražio novce. Tata mu je platio da meni napravi propusnicu, dao mu je veću količinu novca u koverti i moj otac je dobio propusnicu za mene da me izvuku preko Bosne u Beograd. Taj čovjek je poslije ubijen, to sam doznala, jer je pomogao nama. Moji roditelji su bili na koncu ucijenjeni mojim životom jer oni nisu mogli nigdje. Moj put iz Petrinje preko Bosne u Beograd je trajao jako dugo, bio je bolan i mučan. Oprostila sam se sa svojim roditeljima, znala sam da ih više nikad neću vidjeti. Osjećala sam to. Došla sam u Beograd na aerodrom. Bile su mi ponuđene 2 solucije. Poslije toga je aerodrom zatvoren. Jedna solucija je bila azil za Grčku, a druga solucija je bila zadnji let avionom za Minhen. Ja sam izabrala let za Minhen. Dobro sam izabrala. Došla sam tamo, međutim policija me zatvorila u njihovu prostoriju jer sam bila maloljetnica. Policija me ispituje na Minhenskom aerodromu u njihovoj prostoriji i objašnjavam im da sam se spasila iz okupirane Petrinje, iz Hrvatske. Oni su mi govorili Jugoslaviju. Ja kažem ne, iz Hrvatske, iz Petrinje. Oni nisu znali o čemu se radi, da je rat u Hrvatskoj. Uzimam telefon od moga strica da im kažem, da zovu mog strica u stvari, da dođe po mene, da sam ja spašena, jer su svi mislili da sam ja mrtva, da sam ubijena. Stric je došao po mene i odveo me u Salzburg. Tamo sam živjela kod rodbine koja je brinula o meni, koja je skrbila o svemu o meni, ali ja nisam vidjela 3 mjeseca ni vodu, ni struju, ni hranu. Ja sam bila iznemogla. Potom sam otišla stricu i strini u Rotterdam. Tamo sam živjela neko vrijeme, a nakon toga sam osjetila potrebu se vratiti u svoju Hrvatsku i u Zagreb, jer me tamo čekao moj brat. Moj brat nije znao da sam ja se izvukla iz okupirane Petrinje. Javila sam mu to iz Austrije i onda smo se našli u Zagrebu.
Živjeli smo neko vrijeme u Zagrebu i doznali smo preko medija 6.1.1992. na 3 kralja. Preko televizije su javili da je poznati bračni par liječnika Cindrić Paula i Stjepan ubijeni u Petrinji. Znači, sutradan u Večernjem listu isto objavljena ta vijest. Brat i ja smo to jako teško prihvatili, nismo mogli vjerovati da se to dogodilo. Zato što taj mjesec, prvi mjesec i drugi, je UNPROFOR došao u Petrinju i ja sam očekivala razmjenu, da će moji roditelji biti razmijenjeni u Mošćenici, pored Petrinje, u Sisak. Međutim, oni nisu dočekali razmjenu. 6.1. u 6:30 navečer dolazi auto bijele boje k njima u dvorište. Susjeda je svjedok koja je bila s njima. Odvode moga oca i majku s autom. Na silu ih utrpavaju u auto. Odvode ih u selo Joševica i tamo su ih ubili. Majku i oca počinitelji sa više hitaca su ubili. Ljudi koji su bili na rampi su pustili to bijelo vozilo i unutra počinitelje. Zna se koji su. Pustili su ih na rampi. Poslije toga ti svjedoci su čuli hice. Lokalni Srbi iz sela Joševica su pred zoru došli u šumu kod prve kuće i našli su tijela mojih roditelja. Zatim su odvedeni sa sanitetskim vozilom u vojarnu na Očevid, potom u mrtvačnicu na centralno groblje gdje su 3 dana bili na šatorskom krilu. Poslije su sahranjeni na pravoslavnom dijelu groblja, to mi nije jasno, ali neki ljudi koji nemaju svoje najmilije sahranjene još ih uvijek traže i ne znaju gdje su im kosti svojih najmilijih. Njima je grozno teško, ja ih razumijem. Ja nisam znala do 95. poslije Oluje da su moji roditelji sahranjeni. Ja sam došla u Petrinju 95. i prvo što sam išla tražiti u Petrinji je grob mojih roditelja. I onda smo ih našli na pravoslavnom dijelu, potom smo ih ekshumirali i prebacili na katolički dio našeg groblja. Kada su moji roditelji odvedeni iz podruma i ubijeni, to jutro imamo svjedoke. Došli su sa 3 kamiona. Tovarili su stvari, krali su, pljačkali, opljačkali su ordinaciju od tate i mame, kompletnu kuću. Sve stvari su izvadili van. Kad su završili taj svoj pohod, gnjusni čin, nakon toga su došli sa karnisterima benzina, sve polili te zapalili. Znači 2 kuće su gorjele 2 dana. Svjedoci su rekli da je to bio stravičan požar. Bojali su se za svoje okolne kuće sa strane. Znači ne samo da su ubili moje roditelje jer su Hrvati bili, nego su htjeli zatrti sve što je hrvatsko. Znači opljačkali su sve što smo imali, potom su sve zapalili.
Ja kad sam se 95. poslije Oluje vratila na Zgarište, u svoju ulicu, u malu ulicu u Petrinji, sve je bilo ravno. Sve je bilo izgoreno, nije bilo ničega. Jedino što sam našla na Zgarištu svoje kuće je bila pepeljara limena od svoga oca. Ni slike, ničega nisam imala. Sa jednom vrećicom sam otišla iz Petrinje. Znači, ostali smo mi Hrvati bez svega. Sve nam je bilo uništeno. Počeli smo život iz početka, školovali smo se, stvorili smo svoje obitelji, počeli smo se boriti za svoj život kao i svi ljudi koji su ostali bez svega. Znači, iz početka smo počeli skupljati od žlice, stolice, kreveta, nismo imali ništa. 96. 7. smo jednostavno shvatili da nam život kreće iz nule. Poslije perioda kad smo se malo oporavili, kad sam i djecu rodila, shvatila sam da trebam pravnu bitku početi voditi za svoje roditelje. Brat i ja smo vodili više pravnih bitaka da dokažemo pravdu, da se počinitelji pronađu i kazne. Međutim, gdje god smo pokucali, svuda smo naišli na zatvorena vrata. Pokrenuli smo građansku parnicu. Jednostavno nismo znali više šta bi. Previše je godina prošlo. Evo sad je 29 godina. Da se obeštetimo na neki način i da se pravda zadovolji. Najvrijednije nešto što možeš dati za domovinu, za Hrvatsku, to je život. Naši roditelji nisu bili naoružani, bili su civili. Dali su život za domovinu. I mi želimo pravdu. Ja kao civilna žrtva rata želim satisfakciju od svoje države. Želim zakon. Čekam zakon 29 godina. Sad imam 40 plus godina. Prošle godine, u 12. mjesecu, sam doživjela kalvariju od hrvatskog pravosuđa. Počinitelj, jedan od počinitelja, koji je uhićen u Americi, isporučen je Hrvatskoj. Mi smo se nadali da će ta agonija završiti i da će počinitelj biti kažnjen, barem jedan, ako je drugi nedostupan hrvatskom pravosuđu. 2 godine je bio u istražnom zatvoru. Prolazili smo parnice, prolazili smo ročišta. Užasno je bilo teško u sudu u Zagrebu sjediti kraj ubojice roditelja. Sve smo to prolazili, brat i ja. Nakon toga, lani u 12. mjesecu, smo doživjeli krah, jer je taj počinitelj oslobođen. Svih optužbi, samo zato, zbog nedostatka dokaza i zato što su video linkom iz Srbije njegovi prijatelji govorili da on nije bio na mjestu zločina. Znači, nije se moglo dokazati da je on počinitelj. Mi smo se skroz razočarali u hrvatsko pravosuđe. Ja osobno ne vjerujem hrvatskom pravosuđu. Cijeli slučaj je sada na Vrhovnom sudu i čekam šta će se odlučiti. Očekujem napokon zakon o civilnim žrtvama rata, jer mene kao dijete u tom zakonu, maloljetno dijete, bez oba roditelja, u nacrtu zakona nema. Čitala sam taj zakon i prijedlog zakona. Nisam se našla u njemu. Piše samo da djeca imaju pravo na udžbenike i studentski dom.
Meni sada sa 40 godina i plus ne treba udžbenik ni studentski dom. Meni treba zakon i satisfakcija za sve što sam prošla u životu kao civilna žrtva rata. Ja sam dijete ubijenih roditelja civila Hrvata. Mi želimo zakon. Ovo je zadnji vapaj, zadnji krik nakon 29 godina od rata. Znači ulazimo u 3. desetljeće. Apel ministru mome Medvedu da donese podhitno zakon o civilnim žrtvama rata i da mene i ostalu djecu bez roditelja uvrsti u taj zakon u posebnu kategoriju. Jer tko je taj koji može donositi zakone i pisati zakone, a da ne pita nas žrtve koji smo prošli kalvariju i s tim živimo do kraja života. Niko ne zna kako je živjeti s tim do kraja života. Tko nije prošao. Tko je taj koji može ocjenjivati čija je bol jača. Da li je jača bol izgubiti roditelje ili izgubiti majci dijete ili ocu sina. Znači, tko god je izgubio svoga najmilijega, treba ga obeštetiti i treba mu dati satisfakciju za njegovu bol koju je pretrpio. Nemoć i moj očaj me je doveo do Europskog suda za ljudska prava u Strasbourgu. Tamo sam tražila pravdu. Apel gospodinu Plenkoviću, molim podhitno da se donese zakon o civilnim žrtvama rata i da mi, djeca, budemo u posebnoj kategoriji i da dobijemo svoju satisfakciju.